Zapravo nije riječ o pravilniku, nego o poslovniku, točno se tako zove. I radi se o tome da se treba nekako utvrditi na koji način ćemo raditi u ovom riječu za hrvatski jezik. To je jedan vrlo standardizirani pravilnik koji je vjerojatno preuzet iz nekakvih sličnih tijela i nema u njemu ništa iznenađujuće, niti ništa kontroverzno, ako bi to možda bilo zanimljivo. Dakle, međutim, ono što je u planu i što je zakonom propisano je da će ovo vijeće morati izraditi nacrt plana jezične politike. Po zakonu taj plan mora biti prihvaćen u roku od 2 godine, to znači da mi to moramo završiti najmanje godinu i pol dana, da ostavimo vremena vladi, saboru i tako dalje, da odrade svojih 6 mjeseci. I pred nama je ozbiljan posao, zato što mi do sada nismo imali zakon o hrvatskom jeziku, dakle više od 30 godina je to područje bilo prepušteno samo onom 12. članku Ustava i to je jedino. Tu i tamo se nešto pojavljivalo, ali onako u natruhama, u drugim zakonskim tekstovima, ali sveobuhvatno takvog plana jezične politike nismo imali. Moramo recimo vidjeti koliko je, tu će nam ministarstvo morati biti od velike pomoći, što ministarstvo kulture, što ministarstvo znanosti. Recimo koliki je broj prvašića, koliki je broj osnovnoškolaca, koliki je broj profesora hrvatskog jezika i književnosti. Dakle, mi uopće nemamo kumulativno na jednom mjestu sve te podatke, da bismo uopće mogli procijeniti što nam je učinjeno. Dakle, tu moramo stvarno jednu snimku stanja napraviti i nakon toga izaći sa skupom mjera i očekivanih ishoda. Već u zakonu predviđena neka područja, recimo uloga hrvatskog jezika u inozemstvu, položaj, onda je, na primjer, razvoj nazivlja na hrvatskom jeziku, koji je, kao što znate, sami se s tim sudarate. Dakle, redovito nas preglavljaju razne vrste anglizama, onda kad dođete sa prijedlogom, onda se svi nakostriješe, ajme, pa to je purizam u jeziku, nećemo to i tako. Ali tu treba uvijek doći sa jednom dozom, ja bih rekao, uravnoteženosti, jer ima izvrsnih primjera koji su se jako dobro prihvatili. Dakle, ne govorimo o vrtoletu i zrakovlatu, govorimo o svjetlovodu, na primjer, naših kolege sa FER-a koji tu preko druge, bez problema više uopće ne upotrebljavaju optički kabel nego svjetlovod. Evo, zadovoljstvo mi je da danas imamo ovdje u Ministarstvu kulture i medija konstituirajuću sjednicu Vijeća za hrvatski jezik zajedno s ministrom Fuchsom, odnosno naša dva ministarstva, nosila su ovaj prijedlog zakona kroz proceduru. U tom dijelu izrade puno veću ulogu je imalo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Mi sad preuzimamo moderiranje rada vijeća. Imamo velika očekivanja. U vijeće su imenovani zaista vrhunski hrvatski stručnjaci, visoko motivirani za izradu nacionalne jezične politike iz koje ćemo nakon toga vući sve prioritete vezano ispunjavanje ciljeva zakona, dakle očuvanje i promocija hrvatskog jezika. Moram reći da mi je jako drago i stvarno ne samo da sam ja osobno zadovoljan, nego sigurno veliki dio javnosti je zadovoljan donošenjem prvog zakona koji smo donijeli, a sada na današnji dan konstituiranjem Vijeća za hrvatski jezik, jednog tijela koje će itekako imati značajnu i važnu ulogu u daljnjem promoviranju, očuvanju i razvoju hrvatskog jezika. Kao što je bilo zamišljeno, jezik je potrebno čuvati i sa nacionalnog aspekta, prvenstveno i donošenje samih zakona, a pogotovo ovaj rad Vijeća za hrvatski jezik doživljavam i kao nešto što staje uz bok nacionalnim obilježjima, kao što su zastava, grb i himna. I mislim da je bilo itekako potrebno donijeti ovakav jedan dokument koji uz puno dubioza u javnosti, svašta se o tome pričalo, diskutiralo, pisalo, je na kraju jedan dokument koji je zaista moderan, uključiv i zakon koji poštuje svih, ne zadire na drugu, ničava ništa, nego da pače jednostavno podupire. Veselim se vidjeti dokument koji će iznjedriti u Vijeće za hrvatski jezik, vijeće sastavljeno od stvarno eminentnih stručnjaka i u konačnici uvjeren sam da ćemo dobiti
nešto kao program daljnjeg unapređenja i vođenja jezične politike u Hrvatskoj. Dakle, rješenje mora postati, rješenje će se desiti. Učenicima je mjesto u školi, oni moraju biti u školi, sva ona, sva ono vrijeme, sva ona satnica u kojoj izostaju se mora nadoknaditi i to je po zakonu tako. To je s jedne strane. S druge strane, ministarstvo itekako proaktivno cijelo vrijeme radi na rješavanju ovog slučaja koji je nažalost došao do te razine u medijima da to mogu reći iznenađuje, ja bih rekao, svih. Ponovio sam puno puta na ovakvih situacija kao što je to konkretan ovaj slučaj. Mi u Hrvatskoj, tako reći, na dnevnoj fazi imamo stotinjak, ali oni se rješavaju unutar škola propisanom procedurom. Škola ima učenika, taj učenik ima nekakav neadekvatni način ponašanja, nakon toga formiraju jedno povjerenstvo koje onda predloži adekvatan oblik primjene nastave, koji je primjene nastave za nekog učenika, jel? I to proslijedi svojem osnivaču. Osnivač onda donosi rješenje. Po tom rješenju se onda dalje postupa. To je jedini akt po kojem se postupa, koliko rješenje nije adekvatno. To nije u redu, mora se napraviti revizija i onda naravno dani koraci koji onda iza toga slijede. Ako rješenje osnivača uključuje neke potrebe u kojima se ministarstvo treba uključiti, da li je to odobravanje posebnog razrednog odjela, da li je to odobravanje pomoćnika u nastavi, da li je to nekakav drugi oblik kojeg treba izvan redovnog financiranja nekakve nastave napraviti i odraditi, u tom slučaju ministarstvo daje suglasnost i omogućuje takvu varijantu financiranja i postupanja. Do sada, ono što ću vam reći, sve ove procedure koje sam iznio za svaki zahtjev koji je bio ministarstvo u roku 24 sata izdalo suglasnosti. Prema tome, sada se razgovaramo o nečem drugom, neki drugi akteri su u igri, ko je zakazao u smislu nekih postupaka, će se vidjeti. Morate znati da u nekim teškim situacijama neke stvari se ne mogu riješiti bez nekih drugih tijela u državi, poput socijalne službe, poput pravosuđa i slično. U svemu tome skupa morate imati suradnju roditelja, bez suradnje roditelja onda se primjenjuju nekakvi oblici u kojem, mislim, ne znam da li treba, ne treba ulaziti, ali onda ulazimo već u sferu pravnih propisa i pravnih akata. Dobar dan svima. Poštovana ministrice, poštovani ministre, drage kolegice i kolege. Otvaram prvu sjednicu Vijeća za hrvatski jezik. Ministrice i ministre, pustite vam samo jednu povijesnu nazivu. 23. listopada 1847. godine Ivan Kukuljević Sakcinski predložio je Hrvatskom saboru da hrvatski jezik postane službeni jezik u saboru. Prethodilo je ovom našem zajedničkom naporu niz inicijativa. Mislim da smo i odabirom trenutka i odabirom sadržaja samog prijedloga zakona realizirali jedan cilj, jedan projekt zakona koji se dugo iščekivao.